Bai ili kineski riječni dupini živjeli su isključivo u velikoj kineskoj rijeci Jangtze i njezinim pritocima. Početkom 2000-ih smatralo ih se najrjeđim sisavcima na svijetu, a o njihovim mogućim izumiranjem se još onda govorilo. Dosezali su dužinu 2,5 metra i težili su do 160 kg. Oči su im bile zakržale, no nisu bili slijepi, ali u lovu su se, baš poput šišmiša, služili svojstvom eholokacije. Većinom su se zadržavali tik ispod površine, a zaroni su im bili vrlo kratki. Trajali su tek 20 sekundi. Procjenjuje se da je prije 2000 godina živjelo je više od 5000 riječnih dupina, a još 1980. godine se broj procjenjivao na 400. Industrializacija i zaplitanje u ribarske mreže se smatraju glavnim krivcima za drastično smanjenje njihova broja. Iako su 1983. godine strogo zaštićeni, broj im je i dalje naglo opadao. 1998. postojalo još samo 7 riječnih dupina, a zadnji živući primjerak je uslikan 2002. U konačnici su 2007. godine proglašeni službeno izumrlima.